Dnevna nebeska mana 29. kolovoza Tražite, a ne primate, jer tražite sa zlom namjerom. Jakov 4. Redak 3. Komentar Učimo se moliti se ispravno, kao i raditi i nadati se ispravno a ono što nam u tome može pomoći je da budemo brzi slušati a spori govoriti brzi da poslušamo savjet iz božje riječi i pouku koju nam je on već dao a isto tako i metode koje on koristi da bi nas poučavao vodio i blagoslibljao neka bismo bili spori reći mu koje su naše sklonosti. Zaista, neka bismo nastavili razvijati takav kršanski karakter koji će nas spriječiti da ne tražimo uvijek svoju volju, nego volju i način postupanja našeg nebeskog oca. Ponovno čitamo tekst. Tražite, a ne primate. Jer tražite sa zlom namjerom. Jakov četiri, redak treći.